U izbornom štabu stranke Demokratske akcije sa mnom je u društvu predsjednik izbornog štaba, gospodin Irfan Halilagić. Evo, zamolit ćemo ga da nam kaže neke preliminarne rezultate ukoliko imate za Tuzlanski kanton i da nam prokomentarišete činjenicu da je gospodin Bećirović u odnosu na Bakira Izetbegovića u vodstvu kada je u pitanju član predsjedništva. Prije svega dobro večer vama, dobro večer gledalcima Radio Televizije Tuzlanskog kantona. Želim na samom početku da istaknem zadovoljstvo činjenicom da su izbori protekli u ovom demokratskom ozračju onako kako je to potrebno, da su građani na istim izrazili svoju volju i naravno želim čestitati i građanima i Tuzlanskog kantona i čitave države Bosne i Hercegovine na toj činjenici. Isto tako želim se zahvaliti svim onima koji su učestvovali u izbornom procesu i naravno vama medijima koji ste sve to na krajnji kvalitetan način ispratili. Kada su u pitanju rezultati, evo pitali ste prvo za Tuzlanski kanton, mi nemamo još relevantne podatke, imamo neki uzorak od 2% prema kojim evo stranka demokratske akcije na području Tuzlanskog kantona vjerljivo vodi sa nekih 40% dakle glasova. Vjerujem da će taj trend biti ispraćen sa vjerovatno nekim smanjenjem, ali je to zapravo jedna realnost u kontekstu onoga što smo radili u ovom proteklom periodu i vjerujem da će to biti prepoznato na adekvatan način. Naravno, evo sačekat ćemo i neke preliminarne i zvanične rezultate kako bi se ta tvrdnja potvrdila. Što se tiče dakle ove borbe za predsjedništvo, evidentno je da tu imamo sastav predsjedništva u ovom sastavu gospodin Bećirević, gospodin Komšić i vjerovatno je iz reda iz Republike Srpske izvjesno je da će biti gospođa Cvijanović član predsjedništva. Dakle, to je sastavno. Što je važno jeste da je taj odnos 2:1 kad je u pitanju država Bosna i Hercegovina, to je vrlo bitno. Što se tiče stranke demokratske akcije, evidentno je da taj dakle, ta izborna utakmica 11:1 ipak je bila na određen način nepravedna i da se ta razlika, odnosno to udruživanje političkih subjekata naspram stranke demokratske akcije, njenog kandidata za člana predsjedništva ispred bošnjačkog naroda nije moglo na adekvatan način sustići i to je ovaj rezultat kojeg imamo. Kakvi su planovi stranke demokratske akcije kada je u pitanju Tuzlanski kanton? Imate li neke ciljeve za naredni period? Pa činjenica je da će stranka demokratske akcije biti dakle relevantan faktor obzirom na rezultat za koji smatramo da će biti evo izvjestan kojeg sam pomenuo i mislim da će biti nezaobilazan faktor kada je pitanje formiranje vlasti. Naravno, rano je govoriti o tome kada budu rezultati, kada vidimo kako će ostali politički subjekti proći. Naše je da razgovaramo i da tražimo način rješenja kako da se formira vlast na području Tuzlanskog kantona. Vidjeli smo da je visoki predstavnik nametnuo izmjene i dopune izbornog zakona. Kako komentarišete tu činjenicu u ovom trenutku? Pa evo, indikativno je da se to desilo upravo u ovoj noći. Međutim, to je odluka visokog predstavnika koji u smislu onoga što jeste Dejtonski mirovni sporazum trebamo poštovati. Kakve će reperkusije imati, to je nešto što ostaje da se vidi. Dakle, to povećanje broja dakle, članova poslanika u domovima naroda i sve ono što jeste ishod te odluke zaista će biti evo zanimljivo da vidimo kakve će odnose donijeti kada je u pitanju čitava ta struktura vlasti. Evo, vjerujem da to ide u pravcu nekog jednostavnijeg formiranja vlasti, da te blokade neće biti moguće i evo nadamo se da će to tako i biti.